Mladi u lokalnom programu grada Pule. Naziv je projekta koji je ovoga tjedna predstavljen u gradskoj knjižnici. Cilj projekta je veće uključivanje mladih u procese donošenja odluka i razvoj lokalne zajednice. Za ovaj projekt gradu Puli su odobrena bespovratna sredstva u sklopu programa Erasmus+. Plan je da se tijekom ove godine izradi lokalni program za mlade grada Pule za razdoblje od 2024. do 2027. godine. Predviđeno je ukupno 19 aktivnosti u koje bi se uključilo oko 120 sudionika, mladih i predstavnika donositelja odluka, izjavila je pročelnica za društvene djelatnosti i mlade grada Pule Ivana Sokolov. Lokalni program za grade sadržavat će prepoznate potrebe mladih te potencijalne rješenja u vidu odgovarajućih ciljeva, mjera i konkretnih aktivnosti u 8 područja od interesa za mlade. Obrazovanje, znanost i cjeloživotno učenje, zapošljavanje i razvoj poduzetništva, aktivno sudjelovanje i održivi razvoj zajednice, rad s mladima, socijalna uključenost mladih, kultura, zdravlje, rekreacija i sportske aktivnosti mladih i mladi u europskom i globalnom okruženju. Grad Pula je nositelj projekta, a partneri su Zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva, Volonterski centar Istra, Udruga Zoom i Škola za odgoj i obrazovanje Pula. Znači, u okviru ovog projekta postoji 19 aktivnosti koje će se provesti u narednom jednogodišnjem razdoblju. Radi se o tome da smo kroz sve aktivnosti htjeli stvarno potaknuti što već uključivanje mladih i danas već počinjemo sa jednom takvom aktivnosti, a to je radionica o participativnom akcijskom istraživanju, i nekako je ideja da sama pitanja, odnosno same potrebe koje će kasnije biti na neki način integrirane u lokalni program za mlade, u biti detektiraju sami mladi. Ono što je možda važno je da je ovo super prilika zapravo, i ovo danas je svojevrsni poziv mladima da se uključe u aktivnosti koje budemo radili u narednih nekoliko mjeseci. Mi planiramo sa svime biti negdje gotovi do kraja godine, znači sad je vrijeme zapravo, jako dobro vrijeme da se i vi koji ste ovdje uključite, mladi, ali isto tako da pozovete svoje prijatelje i oni koji nas budu slušali preko medija ili čitali, i medijima apsolutno apeliramo da na neki način i vi kroz svoja informiranja zapravo pozivate i pozovete mlade da se uključe. Dakle, kako bi se izradio sami taj lokalni program za mlade koji je temeljen na stvarnim potrebama mladih, upravo je važno stvarati prilike za uključivanje mladih, različitih profila ili interesa, i to povezivanje i održavanje kvalitetne suradnje ključnih dionika u zajednice i njihovo uključivanje u aktivnosti projekta. Upravo se i time doprinosi i prepoznavanju postojećih resursa, ali upravo na neki način i osmišljavamo ili otkrivamo nekakva nova rješenja i suradnje u kontekstu, a i kasnije za provedbu samog lokalnog programa za mlade. Projekt Mladi u lokalnom programu grada Pule provodi se uz financijsku podršku Europske unije u iznosu od bespovratnih 31.300 eura.